Odbor za razvoj i promociju elektroničke trgovine pri Hrvatskoj gospodarskoj komori uveo je sustav koji će služiti kao garancija hrvatskih internetskih trgovina. Njime se potvrđuje da je trgovina pouzdana i sigurna. Internet kupovina sigurna, IKS certifikat koji se odnedavno nalazi na pojedinim domaćim e-trgovinama, korisnicima bi trebao predstavljati dodatnu garanciju pri online kupovini. Certifikat je pokrenuo ORPET, Odbor za promociju i razvoj e-trgovine, koji djeluje unutar Hrvatske gospodarske komore. Mi ne želimo reći da neka trgovina ne valja. Mi želimo jednostavno preporučiti trgovinu za koju smo svjesni, koju smo provjerili, da poštuje standarde koje smo sami donijeli. Ti standardi su vezani u Zakonu o zaštiti potrošača, uz zakonsku regulativu koju ovdje u Hrvatskoj pa i globalno je na snazi što se tiče trgovine i internet trgovine. Prema procjenama odbora, u Hrvatskoj trenutno djeluje oko 100 aktivnih trgovina koje svakoga dana zaključuje barem jednu narudžbu. Jedan od većih problema u razvoju domaće e-trgovine je nepovjerenje kupaca, što se ovim certifikatom želi umanjiti. Da bi stvorili povjerenje prema trgovinama u kojima su kupci spremni ostaviti novce, kupiti neki proizvod ili uslugu, smatrali smo da je potrebno standardizirati trgovine kako bi kupci znali koju trgovinu vjerovati, a koja trgovina je sumnjiva, koja je možda manje sumnjiva i tako dalje. Certificirana trgovina podvrgnuta je nizom provjera koje uključuju testiranje njezine funkcionalnosti, probnu kupovinu, provjeru informacija o tvrtki i naravno sigurnost web stranice koja uključuje zaštitu osobnih podataka kupaca. Korištenje svih sigurnosnih certifikata, SSL certifikata, enkripcije kod autorizacije plaćanja kreditnim karticama, jer postoji veliko nepovjerenje opet kupaca prema plaćanju kreditnim karticama. Postoji, rekao bih, bezrazložan strah o tome da će im neko ukrasti identitet, sredstva s računa itd. Trenutno je u Hrvatskoj certificirano 10 trgovina. Članice Orbeta neke su od najvećih domaćih tvrtki, što projektu certifikata donosi potreban kredibilitet. Njeni članovi su i vlasnici internet trgovina, i web developeri, i kurjeri, to je dostavljači kurijerske službe koje dostavljaju u tom slučaju, koji mogu biti recimo ključna karika u zadovoljstvu ili nezadovoljstvu kupca. Kupac koji vidi X certifikat, znači internet kupovina je sigurna, to je akronim od internet kupovina je sigurna, kupac koji vidi X certifikat, prepoznaće u tom certifikatu trgovinu koju može vjerovati. Ako pak nije zadovoljan uslugom ili proizvodom koji je kupio u toj trgovini ili bilo kojim segmentom u procesu kupnje, on nam se još uvijek može javiti. Svi ključni podaci vezani uz certifikaciju e-trgovina nalaze se na web stranicama odbora smješteni za adrese www.orpet.org. Osim informacija o stjecanju certifikata, ovdje se mogu postaviti pitanja o e-trgovini, zatražiti pomoć ili poslati prigovor. Dobiveni certifikat moguće je i izgubiti.